A sad jedna nevjerojatna priča. Nikolina Tomasović upoznat će vas s 39-godišnjim Nikolom Borićem, čovjekom koji je zaradio bogatstvo, a potom ga razdijelio prijateljima i odlučio živjeti poput pustinjaka. Ovaj kondicijski trener koji je bio dio svjetske sportske elite svoj će luksuzni stan darovati prijatelju i, kako stvari stoje, nastaviti živjeti u Brvnari na Papuku. Ovaj osobenjak odrekao se svih dosega modernog vremena, pa tako živi bez struje. Vjerovali ili ne, jede tek jednom na tjedan. Ne propustite ovu priču. Kako je to imati pa nemati, dobro zna Nikola Borić, 39-godišnji Zaprešićanin koji je iskusio blagodati luksuza. 12 godina života u hotelima s vrhunskim sportašima u svjetskim metropolama poput Berlina, Amsterdama, Addis Abebe i Istanbula zamijenio je kokoščakom, malim selom na Papuku. Ja krećem od početka. Resetirao sam se i sad krećem od početka. Pa ovo mjesto bi valjda prepoznao sa zatvorenim očima da sam tu došao, jer da sam i otvorio oči, tu je bila takva džungla, evo ovak. Ovo tu. Tak je bilo sve. Njima sam ja to lagano krčio, sve ručno. Njegov posljednji posao bio je onaj glavnog trenera Turske atletske federacije za olimpijske igre te mlade reprezentacije za olimpijadu u Tokiju 2020. No to nije sve. Kožulju sam recimo pomogao jedan mali mikrociklus maksimalne snage pred Atenu. Sa Anom Sršen sam radio kondiciju 4 godine, bio sam pacemaker u bazenu. I bili smo dobri prijatelji, sa Stjepanom Bojićem 6 godina uzeo svjetsku titulu. I imao sam prek 100 državnih prvaka. Uz odlična sportska postignuća imao je i poslovne uspjehe. U Kini sam počeo proizvodnju vrhunskih bicikala. U Turskoj sam imao veliku firmu za obradu rezultata na sportskim takmičenjima. To sam poklonio partneru. I u Hrvatskoj isto imam istu takvu firmu i to sam poklonio starcima. Njegova svakodnevnica sada izgleda potpuno drugačije. Monotonije svakako nema. Pomaže susjedima u kolinju, flaširanju boca, cijepanju drva ili ih jednostavno kolektivno vozi u grad jer je jedini koji ima auto. A evo i kako je svladao osnove domaćinstva na vrlo ekonomičan način. Ovak ja perem robu. Sad tu zagrije voda, a u principu se prvo ja okupam, onda kupam robu. Kad pada kiša, onda radim sa blatom. Onda radim kuću, zidove i tako. Ja sam sad tu 2 mjeseca, ja nemam na šta trošiti novce. Hranu dobijem, vodu imam svoju, evo ovdje tu se kupam, struju nemam. Da ne idem u grad sa autom imam 0 kuna. Iako danas žive poput velike sretne obitelji, kaže na početku nije sve teklo tako glatko. Pa mislim, tu prvi put kad sam došao, ljudi su došao ćelavac, istetoviran, pored njega crnkinja, komad iz Amsterdama, kujiš ni 5 ni 6, šta je on? Pa nemam u druge, on dila. Zašto je on došao u kokočak? Tu on sigurno ima plantažu marihuane, to plasira u Europi i takvima su me specijalci nateravali tuda. Bio je to pravi šok za najpopularniju pjevačicu na etiopskom narječju i zvijezdu etiopskog narodnog kazališta. Ipak cijeli svoj posljednji album posvetila je kokoščaku i zajedničkom životu u prirodi, a on je unatoč želji za zajedničkim životom u Amsterdamu ipak odlučio ostati na Papuku. Ja se uopće nisam odlučio da je meni svega dosta. Srce me je dovelo sad tu, koliko ću ja tu biti, nemam blage veze. Možda do kraja života, možda odem sad s vama za Zagreb i dobro. A da je zaista njegov stil života drugačiji svjedoči i činjenica da uz to što provodi sate meditirajući uz vatru, spava samo 4 sata i jede jednom na tjedan. U zadnjih 8 godina, kad sam otišao u Etiopiju, sam vidio da ljudi jako malo jedu, pa sam onda tamo krenuo sa sirovom hranom, pa sam onda samo završio na voću, pa na blendanom voću i onda sam sve manje i manje jeo i osjetio neke druge energije i prestao jesti. Plan mi je da više uopće ne jedem nikada. Za njega vrijedi ona nikad ne reci nikad, pa se i poslovne ideje rađaju meditacijom. Imam u glavi jedan veliki biznis, da pokrenem cijelo istočno-afričko tržište, ali se boksam još sam sa sobom da li da taj još posao odradim.
Iako je živeći u podrumu s minimalno novca iskusio teške trenutke, nadu u život i uspjeh nije izgubio, što je i dokazao. Ja mislim da nije problem imati nikakav biznis. Ko će radit, ko želi raditi, uvijek će se naći posla. Možda ne kod svoje kuće, možda ne u svom selu, možda ne u svom gradu ili u svojoj županiji, ali posla ima ko u priči. Ljudi su traženi. Njemu je, tvrdi, važno samo da je sretan, a sretan je u svom novom domu. Iako mnogi neće shvatiti, još jednom je dokazao onu poznatu. Nije važno koliko imaš, nego koliko ti treba.